Poštovani ministre, poštovane kolegice i kolege, dobro večer. Evo sad nakon svega što je rečeno, što su kazali kolegice, što je rečeno u ime kluba, ja ću još na koncu reći nešto o ponovo obrazovnim temama. Za Nacionalno vijeće za odgoj i obrazovanje planirano u idućoj godini 400 tisuća kuna naspram 150 koliko je bilo ove godine. I originalno i u rebalansu. Od tih 400 tisuća, 350 tisuća treba za nespomenute rashode poslovanja. Ne vidi se što je to. Nažalost, toga nema niti u obrazloženju. U dokumentu koji obrazlaže posebni dio proračuna, koji je 2000 stranica dug, ovo je nekako izostalo. Ovoga nema. Obrazovanje osoba bez hrvatskog državljanstva, poput izdvajanja za liječenje, o čemu je govorila maločas kolegica Kekin, i ovo je smanjeno sa 835 tisuća, doduše ne tako radikalno, nego na 532,5. Opet bez obrazloženja, nije jasno zašto. Pomoćnici u nastavi. Imali smo 20 milijuna i 737 tisuća, tako piše u rebalansu iz lipnja. Sad to dižemo na 26 milijuna, naoko dižemo za 25%. Ali samo naoko, jer u nedavno izglasanom rebalansu u studenom imali smo ne 20, nego 27 milijuna i 737 tisuća. Dakle, zapravo se sad radi o smanjenju izdvajanja za pomoćnike u nastavi, ne o povećanju. Kad smo već kod toga, u opisu programa pod naslovom Učinkoviti ljudski potencijali od 2014. do 2020. prioritet 3 i 4, spominje se dodjela bespovratnih sredstava za osiguranje pomoćnika u nastavi za učenike srednjih i osnovnih škola s teškoćama u razvoju, faza 4. Koliko mi je poznato, to se zapravo odnosi na tekuću školsku godinu. Zanima me, jesu li igdje u proračunu osigurana sredstva za financiranje pomoćnika u nastavi za iduću školsku godinu? Preciznije, dakle, za razdoblje rujan-prosinac 2022. S druge strane, pozdravljamo značajno osnaženje projekta Hrvatska ususret održivom, pravednom i učinkovitom obrazovanju, što je sada dignuto na 16 milijuna kuna, od kojih više od 13 se odnosi na partnerstvo, odnosno kredit Svjetske banke, a radi se o pilot projektu u kojem bi se infrastrukturnim intervencijama omogućila jednosmjenska nastava u 50 škola, i ne samo jednosmjenska nastava, nego naravno time i dulji i sadržajniji boravak učenika u školi. Ovo je vrijedan projekt, svakako ga treba podržati, bolje da bismo znati više detalja o njemu. Međutim, završit ću ponovno ukazujući na ovo. U Nacionalnom programu oporavka i otpornosti u komponenti 3 obrazovanja, znanosti i istraživanje u glavnim izazovima piše: udio 15-godišnjaka s nedovoljnim vještinama u čitanju je 21,6%, u prirodoslovlju 25,4%, u matematici 31,2%. Ovo nedovoljne vještine je na odgovarajućoj skali zapravo razina 2 i niže. A to opisno znači da je taj udio naših učenika nedovoljno osposobljen za sudjelovanje u normalnim društvenim tokovima. Nacionalni plan oporavka i otpornosti kao cilj postavlja ove postotke dovesti ispod 15%. Kako to postići? Kako to prepoznaje ovaj proračun? Naravno, izgradnja i opremanje škola nesumnjivo su potrebni, i jednosmjenska nastava i produljeni boravak učenika u školi. Goleme novce kanimo u to uložiti, a naravno treba i vremena i za projektiranje i za provedbu javnih natječaja i za izgradnju. Međutim, vjerujte, još više novca i vremena trebamo i trebat ćemo za obrazovati novu generaciju učitelja, jer deficit kvalificiranih nastavnika je već sada dramatičan. Nažalost,
u ovom proračunu ne vidi se da baš išta poduzimamo da se s tim uhvatimo u koštac. To je duboko razočaravajuće. Hvala lijepo.